Zašto Bog dopušta zlo? Što je zlo? Prema Websterovom rječniku, citirat ću, zlo je sve ono što prouzročuje nezadovoljstvo, sve što bilo izravno ili neizravno prouzročuje patnju bilo koje vrste. Kraj citata. Mi se u ovoj seriji, od koje je ovo prvi dio, nećemo samo baviti ljudskim bolestima, tugom, bolima, slabostima i smrću, nego ćemo razmotriti njihov glavni uzrok, grijeh i njegov lijek. S obzirom da je grijeh uzrok zla, njegovo uklanjanje je jedina metoda za trajno izlječenje bolesti. Možda se nijedno pitanje toliko ne vrzma po ljudskom umu kao što je pitanje zašto Bog dopušta sadašnju vladavinu zla? Zašto je dopustio Sotoni da iskuša naše praroditelje nakon što ih je stvorio savršenima i pravednim? Ili zašto je dozvolio da zabranjeno drvo uopće bude među dobrim drvećem? Unatoč svem nastojanju da ga se ostavi po strani, pitanje se nameće naprosto samo po sebi. Zar Bog nije mogao spriječiti svaku mogućnost čovjekovog pada? Poteškoća nesumnjivo proizlazi iz nemogućnosti da se shvati Božji plan. Bog je mogao spriječiti dolazak grijeha, ali činjenica da nije, samo je po sebi dovoljno dokaz da je njegovo sadašnje dopuštanje osmišljeno tako da na koncu donese neko uzvišenije dobro. Kada gledamo Božje planove u njihovoj cjelovitosti, pokazuje se stvarno mudrost odabranog pravca. Neki se pitaju, pa zar se Bog, kojemu ništa nije nemoguće, nije mogao povremeno umiješati i spriječiti potpuno ostvarenje Sotoninog projekta? Naravno da je mogao. Ali takvo bi uplitanje spriječilo ostvarenje njegovih vlastitih nauma. Njegov naum je bio da očituje savršenstvo, veličanstvo i pravedni autoritet svog zakona i da dokaže i ljudima i anđelima loše posljedice koje proizlaze iz njegovog kršenja. Osim toga, neke su stvari po svojoj prirodi nemoguće čak i Bogu. To Biblija naučava. Naime, ako me u vašoj Bibliji pratite, u poslanici Hebrejima 6. poglavlje 18. redak, tu Biblija uči da postoji evo jedna stvar koja je Bogu nemoguća. Dakle, Hebrejima 6.18. Poslanica Hebrejima, 6. poglavlje, 18. redak, i tu čitamo. Kaže, služio se zakletvom da bismo u dvijema nepromjenjivim činjenicama u kojima je bilo nemoguće da Bog slaže. Dakle, nemoguće je da Bog slaže. Također u drugoj poslanici Timoteju, u drugom poglavlju,
u 13. retku, dakle 2. Timoteju, drugo poglavlje, 13. redak, stoji: jer se ne može sam sebe odreći. On ne može činiti krivo. Pa stoga ne može izabrati nego najmudriji i najbolji plan za uvođenje svojih stvorenja u život. Premda naša kratkovidna vizija ne uspjeva uvijek razabrati skrivene izvore beskrajne mudrosti. Biblija objavljuje da su sve stvari bile stvorene za Gospodinovo zadovoljstvo. Nema sumnje na zadovoljstvo dijeljenja svojih blagoslova i u pokazivanju osobina svog slavnog bića. Bilo mu je to po volji. Evo, ako me u vašoj Bibliji također pratite, o tome čitamo u Otkrivenju, u 4. poglavlju, 11. retku, znači Otkrivenje 4.11, kaže: i reči: dostojan si, Gospode naš i Bože naš, da primiš slavu i čast i silu, jer si ti stvorio sve i po tvojoj volji postoji i stvoreno je. I premda je, radeći na svojim dobronamjernim planovima, dopustio da zlo i ljudi neko vrijeme igraju aktivnu ulogu, to nije zato što je on zlonamjeran ili u savezu sa zlom, jer on, kako to piše u psalmu 5. 4. stih, izjavljuje da on nije Bog koji se zlu raduje. Iako se suprotstavlja zlu u svakom smislu, Bog ga je dopustio, znači nije ga spriječio, na neko vrijeme, jer je njegova mudrost vidjela način na koji bi to mogla biti trajna i vrijedna pouka njegovim stvorenjima. Očita je istina da za svako ispravno načelo postoji i odgovarajuće loše načelo. Kao na primjer, istina i laž, ljubav i mržnja, pravda i nepravda. Mi razlikujemo ta suprotstavljena načela ispravnog i pogrešnog po njihovim posljedicama kad su na djelu. Ono načelo koje kada je na djelu rezultira sa konačnim redom koji je koristan i produktivan, nazivamo ispravnim načelom. I suprotno od toga, ono koje prouzročuje neslogu, nesreću i uništenje, nazivamo lošim načelom. Rezultate ovih načela na djelu nazivamo dobrom ili zlom. I inteligentno biće koje je u stanju razabrati ispravno načelo od pogrešnog i dobrovoljno se vodi jednim ili drugim, nazivamo čestitim ili grešnim. Ta sposobnost razlikovanja između ispravnih i pogrešnih načela nazvana je moralni osjećaj ili savjest. Upravo tim moralnim osjećajem kojeg je Bog dao čovjeku, mi smo u stanju prosuđivati Boga i prepoznati ono što je dobro. Bog zato uvijek apelira na taj moralni osjećaj kako bi dokazao svoju pravednost ili pravdu. I po tom istom moralnom osjećaju Adam je mogao razabrati grijeh ili nepravednost kao nešto zlo
čak i prije nego je saznao za sve njegove posljedice. Niži životni oblici Božih stvorenja nisu obdareni sa tim moralnim osjećajem. Tako, na primjer, pas ima nešto inteligencije, ali ne u tom stupnju. Premda može naučiti da izvjesni postupci donose priznanje i nagradu od njegovog vlasnika i obrnuto. On može ukrasti ili ubiti, ali ga se neće zato smatrati grešnikom, jel tako? Ili može zaštititi imovinu i život, ali zato neće biti nazvan čestitim. Zato što je on u neznanju što se tiče moralnih kvaliteta svojih postupaka. Bog je mogao napraviti ljude takvima da budu lišeni sposobnosti razabiranja između dobrog i lošeg ili da budu u stanju samo razabirati i činiti dobro. Ali da ih je stvorio takvima, bili bi ravnima živim strojevima i zacijelo ne bi bili mentalna slika svog stvoritelja. Ili je mogao stvoriti čovjeka savršenim i sa slobodnom voljom, kao što je i bio, i onda ga čuvati, štititi od sotoninog iskušenja. U tom bi slučaju ljudsko iskustvo bilo ograničeno samo na dobro i stalno bi bio podložan sugestijama na zlo izvana ili ambicijama iznutra, što bi njegovu vječnu budućnost učinilo neizvjesnom. I vidite, uvijek bi postojala u tom slučaju mogućnost za izbijanje neposluha i nereda. Pored toga, dobro se nikada ne bi tako visoko cijenilo, osim kroz kontrast sa zlom. Bog je najprije stvorio svoja stvorenja tako da budu okružena sa dobrom oko sebe u Edenu. I nakon toga, kao kaznu za neposlušnost, dao im je ozbiljno spoznanje zla. Istjerani iz Edena i lišeni zajedništva s njim, Bog im je dao da iskuse bolest, bol i smrt. Tako da zauvijek upoznaju zlo i nepogodnost i ogromnu grešnost grijeha. Uspoređivanjem, vidite, tih posljedica, oni bi došli do cijenjenja i ispravnog vrednovanja obojega. U 1. Mojsijevoj 3.22 stoji, citiram, eto, čovjek sad postade kao jedan od nas, tako da spoznaje što je dobro i zlo. Kraj citata. U ovome njihovo potomstvo ima udjela. Osim što oni prvo steknu spoznaju o zlu i ne mogu u potpunosti shvatiti što je dobro, sve dok ga ne iskuse u mileniju, kao posljedica njihovog otkupljenja od onoga što, koji će tada biti njihov sudac i kralj. Moralni osjećaj ili sud za ispravno i pogrešno i sloboda da ga koriste, koje je Adam posjedovao, bila su veoma važna obilježja njegove sličnosti sa Bogom. Zakon o ispravnom i pogrešnom bio je upisan u njihovu prirodnu konstituciju. To je bio dio njegove prirode, kao što je dio i božanske prirode. Ali nemojmo zaboraviti da je ova slika ili prilika Božja, ovaj prvobitni zakon upisan u čovjekovu prirodu, izgubio mnogo od svoje jasne konture kroz stružući i razorni i degradirajući utjecaj grijeha. Stoga on sada
nije ono što je bio u prvom čovjeku. Sposobnost za ljubav podrazumiva i sposobnost za mržnju. Stoga možemo misliti da stvoritelj nije mogao načiniti čovjeka na svoju sliku sa mogućnosti da ljubi i da čini pravo bez odgovarajuće sposobnosti da mrzi i da čini ono što je neispravno. Ova sloboda izbora, nazvana slobodnom voljom, dio je čovjekovog prvobitnog dara. I to zajedno sa punom mjerom njegovih mentalnih i moralnih sposobnosti čine ga sličnim njegovom stvoritelju. Danas, nakon više od 6000 godina propadanja, toliko mnogo od te prvobitne sličnosti izbrisano je grijehom. Tako da više nismo slobodni, nego smo vezani u većoj ili manjoj mjeri sa grijehom i njegovom ostavštinom, pa je stoga sada daleko lakše napraviti grijeh i draži je paloj rasi od pravednosti. Da je Bog mogao dati Adamu takav živi dojam mnogih loših posljedica grijeha, kako bi ga odvratio od njega, u to nema sumnje. Ali mi vjerujemo kako je Bog predvidio da će stvarno iskustvo sa zlom biti najsigurnija i najtrajnija pouka koja će zauvijek služiti čovjeku. I iz tog razloga Bog nije spriječio, nego je dopustio čovjeku da napravi svoj izbor i da osjeti posljedice zla. Da mu nije bila data prilika da sagriješi, čovjek se ne bi opirao grijehu i time niti bi bilo čestitosti, a niti zasluga za činjenje dobra. Bog traži takve obožavatelje koji će ga obožavati u duhu i istini. To je rekao Isus prema Ivanu 4:23 i 24. On želi svjesnu i spremnu poslušnost umjesto nesvjesne mehaničke službe. On već ima u djelovanju nežive stvari koje mehanički ostvaruju njegovu volju. No njegov je dizajn bio načiniti plemenitiju stvar, sebi slično inteligentno stvorenje koje bi gospodarilo zemljom, čija bi se vjernost i pravednost temeljila na cijenjenju onog što je ispravno i pogrešno, dobro i zlo. Načela za ispravno i pogrešno uvijek su postojala i uvijek će postojati kao načela. I sva savršena, inteligentna stvorenja slična Bogu moraju biti slobodna birati između tog dvoga, premda će pravedno načelo jedino nastaviti zauvijek djelovati. Biblija nas obavještava da dok je načelu zla bilo dovoljno dugo dopušteno djelovati da ostvari Božji naum, prestati će zauvijek biti aktivno, a isto tako i će i svi oni koji su si dozvolili doći pod kontrolu zla zauvijek prestati postojati. Vidite, Sveto pismo o tome jasno govori. Ako evo u Bibliji otvorimo prvu poslanicu Korinčanima 15. poglavlje, znači prva poslanica Korinčanima 15. poglavlje, reci 25 i 26, kaže: jer on, dakle Krist, treba vladati dok se ne polože svi njegovi neprijatelji pod njegove noge. Posljednji neprijatelj koji će biti uništen je smrt. Također čitamo i u poslanici Hebrejima, drugo poglavlje, 14. redak, znači Hebrejima 2:14. Tu kaže:
Budući da djeca imaju tijelo i krv i on je, dakle Isus, na sličan način uzeo udio u tome kako bi smrću uništio onoga koji je imao moć smrti, to jest đavola. Samo će oni koji postupaju ispravno i pravedno ostati zauvijek. No, uvijek se iznova javlja pitanje u drugom obliku. Zar se čovjek nije mogao upoznati sa zlom na neki drugi način, osim kroz iskustvo? Postoje 4 načina za upoznavanje stvari. Naime, putem intuicije, promatranjem, iskustvom i informacijama primljenima kroz izvore koje se smatra pouzdanima. Intuicija. Intuitivna spoznaja bila bi izravno poimanje bez procesa razmišljanja ili nužnosti dokaza. Takva spoznaja pripada samo božanskom Jehovi, vječnom izvoru sve mudrosti i istine, koji je po samoj prirodi i nužno uzvišeniji od svih svojih stvorenja. Stoga, čovjekova spoznaja dobra i zla ne može biti intuitivna. Onda intuicija otpada. Promatranje. Da, čovjekova spoznaja može doći kroz promatranje, ali u tom slučaju postoji potreba za nekakvim pokazivanjem zla i njegovih posljedica za čovjeka da on to promatra. To bi uključivalo dopuštanje zla negdje među nekim bićima. I zašto to ne bi bilo među ljudima i na zemlji, kao između ostaloga i drugdje. Zašto čovjek ne bi bio primjer i dobio svoju spoznaju kroz praktično iskustvo? I zaista je tako. Čovjek stječe praktično iskustvo i daje primjer drugima također, jer smo postali prizor koji gledaju anđeli. To se spominje u 1. Korinčanima 4. poglavlje, mislim 7. redak. Adam je već imao, znate, spoznaju zla kroz informaciju iz pouzdanog izvora, ali to nije bilo dovoljno da ga spriječi da pokuša eksperiment. Adam i Eva poznavali su Boga kao svog stvoritelja i stoga kao onoga koji ima pravo da ih kontrolira i upravlja s njima. A Bog je rekao o zabranjenom drvetu, jer u onaj danu koji okusiš s njega sigurno ćeš umrijeti. Oni su dakle imali teoretsku spoznaju zla, iako ga nikada nisu imali priliku promatrati ili iskusiti njegove posljedice. I zbog toga nisu cijenili stvoriteljev autoritet pun ljubavi i njegov koristan zakon, niti opasnosti od koji ih je trebao zaštititi. Oni su stoga popustili iskušenju koje je Bog mudro dopustio, čija je mudrost time utrla put krajnjoj koristi. Mnogi ne uviđaju ozbiljnost iskušenja u koje su naši praroditelji pali i smatraju da je Božja pravda bila prekruta za tako laganu uvredu. Ali, znate, malo razmišljanja učinit će sve jasnijim. Biblija nam priča jednostavnu priču o tome kako je žena koja je bila slabija, bila prevarena i tako postala prijestupnik.
Njezino iskustvo i poznavanje Boga bilo je ograničenije od Adamovog, jer je on bio stvoren prvi, i Bog mu je prije njezinog stvaranja prenio spoznaju o kazni za grijeh, dok je Eva tu informaciju najvjerojatnije dobila od Adama. Dok je okusila plod, pouzdajući se u Sotonino prevarljivo krivo prikazivanje, očito nije shvaćala opseg svog prijestupa, iako je najvjerojatnije imala sumnje i mala strahovanja da sve to nije dobro. Pavao kaže u prvoj temoposlanici Timoteju u drugom poglavlju da je ona prijestupnik premda je bila zavedena, iako ne toliko kriva kao da je sagriješila protiv većeg svjetla. Adam, kao što nam je rečeno, za razliku od Eve, nije bio zaveden. Možemo o tome evo zajedno čitati u prvoj, dakle, rekao sam već na to spomenuo, prva, dakle, Timoteju 2.14, znači prva poslanica Timoteju, drugo poglavlje, 14. redak, prva Timoteju, drugo poglavlje, 14. redak, i tu stoji: i Adam se nije dao obmanuti, nego se žena dala prevariti i postala prijestupnica, kad se dala zavesti. Stoga on, dakle Adam, mora da je sagriješio sa potpunim shvaćanjem grijeha i sa kaznom u vidu, znajući zacijelo da će morati umrijeti. Mi sada možemo jasno vidjeti što je bilo iskušenje koje ga je nagnalo da navuče na sebe objavljenu kaznu. Imajući na umu da su oni bili savršena bića, moralno i mentalno slični svom stvoritelju, božanski element ljubavi pokazao se vrlo istaknutim kroz savršenog čovjeka prema njegovoj ljubljenoj družici, savršenoj ženi. Uviđajući grijeh i bojeći se Evine smrti i tako svog gubitka, i to bez nade u obnovu, jer takva nada nije bila data, Adam je u očaju nesmotreno zaključio ne živjeti bez nje. Smatrajući da bi mu život bio nesretan i bezvrijedan bez njegove družice, dobrovoljno joj se pridružio u činu neposlušnosti, da bi s njom dijelio i kaznu smrti, a za koju je pretpostavljao da odgovornost leži na njoj. Oboje su bili u prijestupu, kao što kaže apostol u poslanici Rimljanima 5.14 i 1. Timoteju 2.14. Međutim, Adam i Eva su bili jedno, a ne blizanci, stoga je Eva dijelila osudu koju je svojim vladanjem podijelila sa Adamom. Prema poslanici Rimljanima 5. poglavlje, 12. redak i od 17. do 19. retka. Bog ne samo da je predvidio da će čovjek, imajući slobodnu volju, imajući slobodu izbora, a u nedostatku potpunog uvažavanja grijeha i njegovih posljedica, prihvatiti ga, nego je vidio i da će ga nakon što ga upozna i dalje ga birati, jer će to poznavanje toliko narušiti njegovu moralnu prirodu da će mu zlo postajati sve draže i mnogo poželjnije od dobra. Međutim, Bog je planirao dopuštanje zla zato što je, imajući pripremljeno rješenje za čovjekovo oslobođenje od njegovih posljedica, on vidio da će rezultat biti taj koji će kroz iskustvo voditi čovjeka do
potpunijeg uvažavanja nevjerojatne grešnosti grijeha i neusporedive svjetline čestitosti u odnosu na njega, poučavajući ga tako da sve više i više ljubi svog stvoritelja i iskazuje mu čast koji je izvor i vrelo sve dobrote i da zauvijek izbjegava ono što mu donosi toliko mnogo jada i bijede. Prema tome, krajnji će rezultat biti veća ljubav prema Bogu i veća mržnja prema svemu što se protivi njegovoj volji, a time i čvrsto ustanovljenje vječne pravednosti kod svih onih koji su profitirali od pouka kojima Bog sada poučava kroz dopuštanje grijeha i suodnosnih zala. Hvala vam na pažnji koju ste poklonili slušajući ovaj prvi dio.